Ti imaš osjećaj da je sve nešto krenulo naopako? Sve, brate. Sve je pošlo naopako. Unobic, ej, ojc, supan, čić buz, val simot i a. I ne žarop us igil aba u išan ifs, akin robzi omamen. Unjavac ukaz u uvajan, ukapoan u gurd az, ili čuldo oms im i, okapoan olšop evs, ej, ad ot an moris bo s. Iljeta delg igard, vardzop mav peil. Lijep vam pozdrav, dragi gledatelji. S obzirom na to da je sve pošlo naopako i mi smo odlučili za drugu naopaku najavu u zakustavanju. Nemamo izbor, nika svi naši u ABA ligi su poraženi. A i Tomislav Zubčić napustio je Slivanu. Tomislav Zupčić više nije član Cibone, nekad najveći talent, a ove sezone jedan od najboljih igrača kluba iz Savske sreću će potražiti na sjeveru Europe, u dresu Lietuvos Ritasa. Kako su svi prošlog tjedna govorili samo o odlasku Smuša Parkera nakon mjesec dana u Ciboni, odlazak 23-godišnjeg krilnog centra mnoge je iznenadio. Iznenadno je, ali šta je tu, mislim, ovo je moja prilika, moja karijera, moj napredak, ajmo reći, u nekoj karijeri. Tako da, eto, idem, odlazim. Žao mi je, tu sam proveo lijepe godine, lijepe trenutke. Ali, eto, mislim, ovo je moja karijera, jednostavno ja moram praktički misliti na sebe. I Cibona je mislila na sebe, pa je od Zupčića zaradila poneki euro nakon što je i službeno potpisao za Lietuvos Ritas. A člana početne petorke lakše se riješiti kada znate da time otvarate prostor za Darija Šarića. Zupčić će se za svoj prostor u Ritasu boriti do kraja ove sezone. Nakon toga ima opciju otići u NBA ligu, gdje su ga draftirali Toronto Raptorsi, ili produžiti Litavcima na još jednu godinu. O Euroligašu iz Vilniusa uz Žalgiris, najboljem litavskom klubu, Tomislav je već podosta toga naučio. Znam puno jer smo igrali Euroligu protiv njih, igrali smo kvalifikacije, tamo jedne godine Euroligu. Bio sam puno puta u Vilniusu. Tako da poznajem grad i imao sam suigrač koji je igrao tamo Delaš, koji je znao izvesti nas tamo kad smo bili. Tako da znam puno, a imam dečke koji su tamo već igraju, tako da mislim da mi neće biti teško se prilagoditi. Žao mu je tek što u Lietuvosu neće zaigrati s igračem s kojim je prošao sve mlađe kategorije Cibone i reprezentacije, Leonom Radoševićem. Sigurno je, jer on je jedan od najdražih suigrača s kojim sam ikad igrao. Ja veliki prijatelj, tako da eto, teško me što on otišao, a ja dolazim. Baš smo im ušli u samo jednom danu. Radošević se naime vratio s posudbe o svoj Emporio Armani iz Milana i tamo će se do kraja sezone pokušati izboriti i za mjesto u hrvatskoj reprezentaciji. Zupčić vjeruje da će i njemu Ritas biti sjajan izlog, ne samo za reprezentaciju, nego i za nešto više. Mislim da hoće, pogotovo za reprezentaciju, a i za NBA, jer mislim da to je jedna velika moja želja. Pošto sam izabran ovo ljeto na draftu, mislim da je to jedan veliki korak i mislim da mi je velika prilika da se što prije tamo pojavim. Prvi trening s novom momčadi odradio je baš na svoj 23. rođendan, a posljednju utakmicu za Cibonu odigrao je prošlog vikenda protiv Krke. Neće je pamtiti po dobrome, jer su Cibosi uspjeli izgubiti 7. od posljednjih 9 utakmica ABA lige. A nakon poraza, objavljeno je da će klub pojačati Vlado Vanjak, koji će biti sportski direktor, i usput sjediti na klupi uz trenera Daniela Luca. Cibonin poraz samo je četvrtina otužnog hrvatskog vikenda u regiji. Split je poražen kod kuće od Igoke, a CD-Vita i Zadar u gostima kod Crvene zvezde Telekom, odnosno Union Olimpije. 0-4 Hrvata znači da nam se smiješi iduća sezona ABA lige s 3 hrvatska predstavnika. Obavezno moramo istaknuti fenomenalnu pobjedu Širokog protiv Partizana pred više od 4000 gledatelja. Igokea i dalje vodi, dva beogradska kluba i dalje su drugi i treći, a CD-Vita nakon ovog poraza zaostaje jednu pobjedu za četvrtim mjestom koje vodi na završni turnir. Split je bolji od Cibone, Širokog, Zadra i Solnokija. U vikendu pred nama igra se najveći hrvatski derbi, nažalost i derbi začelja ABA lige. Splićani će prema Makedoniji, a CD-Vita dočekuje Union Olimpiju u još jednoj od ključnih utakmica koje ne smije izgubiti.
Samo jedna utakmica igra se u nedjelju, nakon koje će tri uzastopne pobjede imati Krka ili Široki. Prvi derbi A1 lige u 2013. je odigran i u Šibeniku, gdje je Jolly bio uspješniji od Kvarnera, vodeće momčadi lige. 22 poena Ronalda Rosa te 18 Luke Petkovića donijelo je prevagu domaćinima i drugi poraz Riječana. Zagreb je teže od očekivanog došao do pobjede u Dubrovniku. Raspoložen je bio Ante Krapić s 33 poena, a Marko Carije s 23 potvrdio da će donositi napadačku kvalitetu Mravi. Gostima su bili uspješni Darda, Đuro Đaković te Alka. Kvarner i Zagreb su na vrhu s omjerom od 8 pobjeda i 2 poraza. Jolly se približio na pobjedu za ostatak. Četvrto mjesto, koje na proljeće vodi u ligu za prvaka, u ovom trenutku drži Alka. Nastavku natjecanja s regionalnim ligašima još se nadaju Darda, Đuro Đaković, Zabok i Križevac. Na dnu su Osječki Sokol i Dubrovnik. Sve utakmice 11. kola odigrat će se u subotu, a svakako najzanimljivije trebalo bi biti na Kozali, gdje se sastaju do ovog trenutka dvije najuspješnije momčadi lige. Dodajmo da je odlučeno kako će se završni turnir Kupa Krešimira Ćosića održati 6. i 7. veljače u Košarkaškom centru Dražen Petrović, a polufinalni parovi bit će poznati u ponedjeljak nakon ždrijeba. Podsjećamo da su plasma na Final Four izborili Cibona, Cedevita, Split i Zadar. Kod košarkašica ništa novog. Uvjerljive su pobjede ostvarili Gospić, Novi Zagreb, Jolly i Medveščak. Agrem je izgubio i 12. utakmicu. To znači da na ljestvici nije bilo promjena. Novi Zagreb je i dalje na maksimalnom učinku. Prati ga Gospić, Jolly i Medveščak. Na omjeru iznad 50% i Trešnjika. Začelje je rezervirano za Agrem. U 13. kolu derbi će se odigrati u Trnskom, gdje će Novi Zagreb dočekati aktualne prvakinje i pokušati nastaviti pobjednički niz. Prije 3,5 godine na Europskom prvenstvu u Poljskoj, tadašnjem izborniku Hrvatske Jasminu Repiši, nije se svidjelo pitanje mog mladog kolege, tada još mlađeg Igora Ćurkovića. Stoga mu je u svom stilu ponudio svoj posao da povede Hrvatsku u susretu protiv Njemačke. Ćurković je naravno probljedio i do kraja Eurobasketa više nije imao ni jedno pitanje za 10 centimetara višeg i 30 kilograma težeg Repišu. A s obzirom na to da je Jasko danas trener Malage, Ćurković je najbliže što imamo izborniku reprezentacije. Hvala ti, Saša. Hvala ti što si me podsjetio na jedno krasno razdoblje u kojem je moje starije kolege toliko zabavljalo što ja tjedan dana oka nisam sklopio u tom Poljskoj. Hvala ti. Baš ti hvala. Pravi si prijatelj. Nema na čemu. Coach. Baš, hvala ti. Coach. Stvarno, hvala. Sve u redu. 7,5 mjeseci ostalo je do početka Europskog prvenstva kojim će domaćin biti Slovenija. 7,5 mjeseci prije početka prvenstva još uvijek nije jasna situacija oko izbornika. Jasmin Repiša je u Malagi, a dobro je poznato kako pravila Španjolske lige ne dozvoljavaju da trener kluba vodi reprezentaciju. I to ne bi bio nikakav problem, jer Repiši na kraju sezone završava ugovor, ali Unikahi ga žele produžiti i prije završetka sezone. A to bi već mogao biti puno ozbiljniji problem. Problem o kojem neki košarkaški djelatnici ne žele javno iznositi svoje mišljenje, ali mi ćemo vam ponuditi razmišljenja onih koji su bili voljni govoriti o toj temi. Mislim da je vrlo loša situacija iz jednostavnog razloga što bi taj izbornik koji je, da je, ako je to Repeša ili ne znam, neko drugi, mora biti već sada programiran i definiran program priprema. Morao bi do sad biti uspostavljen kontakt sa svim igračima. Ne. Jer mi imamo jednu izuzetno polnu situaciju što se tiče našeg sastava. Mi ako skupimo sve naše igrače, sve ove koji igraju vidnu ulogu, ključnu ulogu u najvećim europskim klubovima, mi sigurno možemo imati reprezentaciju koja se bori čak i za zlatnu medalju. Ima sigurno 3-4 igrača s kojima treba obaviti razgovore, koje treba uvjeriti da trebaju biti na tom prvenstvu Europe, jer je to idealna prilika da se dođe do jednog vrhunskog rezultata. A koliko mogu pročitati između redaka kroz intervjue koje daju određeni igrači, oni su tu još uvijek nedorečeni. I ukoliko se ti razgovori ne obave sada, a počnu se dešavati negdje u 5. 6. mjesecu, bojim se da je to prekasno. Po nas
to nije podnio, ali mislim, duga je sezona, ima još 5 mjeseci klupske košarke, tako da mislim da nema nekog velikog problema sad ovog trenutka što se toga tiče. Ja znam da su Radić i Drakšić bili nedavno u Malagi sa Repešom, ali tu mora biti jasan i fiksni i čvrsti dogovor. I onda se treba početi raditi. Ne. Ja ne znam što su oni tam sve razgovarali, ali znam da se, barem ovo što se prati, da se sad ne radi ništa. Bilo bi idealno kada bi to bio Repeša, međutim, i ovog trenutka je Repeša nije baš u nekakvoj zavidnoj situaciji u Malagi, međutim, s obzirom da dolje imam dosta prijatelja, isto tako mogu se očekivati svakojake rasplete i vjerujem da će Savez pratiti što se dešava sa Repešom, jer postoji čak jedna informacija iz Malage gdje dio upravnog odbora Malage želi ovog trenutka, bez obzira što momčad ne funkcionira dobro i što je Repeša u problemima, željeli bi produžiti Repešu na sljedeću godinu ili na sljedeće 2 godine kako bi na taj način rasteretili i momčad i navijače tog pitanja. Mi možemo imati 4 trenera reprezentacije, to je Spavskija, Repeša, Perasović i Jaco Petrović. Jaco je angažiran s Bosancima, Perasović isto u Španjolskoj, a čitam u novinama da je Spavskija otišao u Kinu. I ako on ode u Kinu, onda je to za nas katastrofa. Ne znam, stvarno ne znam tko bi mogao u tom slučaju preuzeti reprezentaciju. Mi se zapravo bavimo, još od ljeta se bavimo, ajmo biti realni, brutalno iskreni, presipanjem iz šupljeg u prazno. Onda kad prelijemo u prazno, onda prelijevamo natrag u šuplje. Znači vrti se nekoliko imena oko koji bi se stvorio konsenzus javnosti što se tiče povjerenja. E sad, ako njih nema, ja doista nisam ni Einstein niti Nostradamus da znam odgovor na to pitanje. Vjerojatno bi danas bio prvi čovjek hrvatske košarke, a ne gospodin Danko Radić, i fantast, sve bi teklo bi med i mlijeko i cvale bi tisuće ruža. Jako teško pitanje. Mislim da manje više svi kvalitetni treneri su već bili u reprezentaciji. Jedino da ponovo pokušamo iz početka ili Nevena Spahiju ili možda Perasa, ali eto, kao što znamo, ni Peras ne bi mogao preuzeti reprezentaciju jer ima ugovor sa Valencijom, tako da bi to bio dosta veliki problem. Stranacka opcija, ali sa ovog specifičnog govornog područja, ipak sa, ujedno rečeno, sa našeg govornog područja i tako dalje. Jer nisam siguran koliko bi ja, govorim na pamet, Italijan, Španjolac ili ne znam ko, brzo polovio te niti u tom kontekstu, jer ovo je ipak specifično podneblje. Zašto ne? Već par dobrih velikih reprezentacija kao Španjolska i Grčka već i Rusija već drugi niz godina imaju strance, ne vidim razlog zašto mi ne bi mogli. Jedino mislim da bi teško mogli platiti dobrog stranca. Sad bi odmah ispalio jednog čovjeka, ime čovjeka koji radi recimo u dobrom klubu u Rusiji, ali ne smijem to napraviti jer mislim da bi bilo politički nekorektno. U krajnjoj liniji, zašto ne zvati tog nekog čovjeka ili te neke ljude pa ih pitati da li biste vi bili spremni? Pa nije to, ne bi bio kraj svijeta da da stranac vodi hrvatsku košarkašku reprezentaciju. Objektivno ne vidim koji bi to stranac mogao biti tu i koji su to stranci koji imaju taj kvalitet da bi mogli voditi ovakve igrače kao što mi imamo sad. Ali ti igrači su svi u nekom stadiju iščekivanja i čekavnici. Moramo znati da su naši igrači lani bili i ogorčeni i osramoćeni i frustrirani svi, pa su ona 2 neuspjeha sa svjetskog i evropskog, i da nije 100% čista situacija tu. Ali ako mi složimo sve naše igrače, ako ima pravog taj pravi program koji se sad, ovaj čas već se mora znati, onda ja garantiram da mi idemo u bitku za medalju i osvajamo medalju. Sve više i više Saveza ide definitivno ka profesionalizaciji izborničkog mjesta iz razloga što je to, treba sve te igrače obilaziti, treba s njima biti u dnevnom kontaktu. To je ipak posao koji oduzima strahovito puno vremena, bez obzira što nemate tog trenutka onaj trenažni dnevni proces, ali u svakom slučaju vidimo da i svi ostali savezi idu ka profesionalizaciji tih izborničkih mjesta.
To je nešto o čemu osobno razmišljam već godinama i godinama. To je osobno nešto na što sam potrošio puno i puno tekstova u novinama. Realnost je takva da teško možemo imati za profesionalca. Profesionalca u onom smislu da zarađuje nekoliko desetaka tisuća eura godišnje i da stavi bilježnicu pod ruku i sad putuje po svijetu i razgovara sa hrvatskim igračima da li bi ti igrao, pod kojim bi uvjetima igrao, što bih od tebe očekivao. Ne, mislim da je to suludo. Jednostavno, realnost u našoj državi i u našoj košarci, u našem savezu nije takva da se bavimo time. Neka kombinacija eventualno čovjeka koji radi u klubu u Hrvatskoj, pa mu taj klub daje dio sezonskih ili godišnjih materijalnih prinadležnosti, pa ostatak nadoknađuje savez možda. Ali, da li bi to značilo da je taj klub protežiran unutar naše košarke? Dosta kompleksno pitanje, dosta kompleksna problematika. Ukoliko se odazovu svi oni koji bi trebali tu biti, odnosno tih, ajmo reći, ta jezgra, tih 8-9 najboljih igrača, nadopuniti sa tom dvojicom, trojicom tih mladih igrača koji dolaze, profila Šarić i da li neko drugi ili treći, Hrvatska ima sjajnu reprezentaciju. Obrazac razmišljanja u novinarskim krugovima uvijek je isti. Znači, optimizam raste tim više što se približava natjecanju. Nakon će, najveći je u onom trenutku kad sudac podbacuje loptu na prvoj utakmici, na tom velikom natjecanju. I ponovo pada na najnižu razinu nakon što vidimo rezultat na semaforu, nakon završetka tih šugavih 40 minuta čiste igre prvoj utakmici. Prema tome, nemojmo ponovo razmišljati na taj način i raditi tu užasnu grešku. Još jedan put velim, ako se stidljivo spominje nešto, neke medalje, la, ovo, ono, nemamo ljudima koji će nas predstavljati na Eurobasketu u Sloveniji, stavljati to breme na leđo, nema nijakog smisla. Imamo dobru momčad koji svih godina, glavni igrači igraju jako dobro u euroligaškim ekipama i znači treba jedan dobar trener, majstor koji će to sve skupa uklopiti. Za mnoge potpuno nejasnu situaciju kad je u pitanju izbornik, objasnio je predsjednik Hrvatskog košarkaškog saveza. Dogovorili smo se da će on biti naš trener za Europsko prvenstvo koje će se održati u Ljubljani u rujnu mjesecu. Sve ostalo ne možemo ići do u detalja, jer kosilo bi se s nekim stvarima koje on ima ovog trenutka sa Unikahon, ali on ima ugovor sa Unikahon do kraja ove sezone. Mi mislimo sada gospodina Prkačina staviti da bude sportski direktor reprezentacije i onda bi on u ovom trenutku sve te razgovore sa igračima stavio na sebe i onda bi on to odradio u ime saveza. I utakmice prijateljske i satnice, sve se zna. Sve se zna od prvog dana priprema do početka dok ne počne Europsko prvenstvo u Sloveniji. Sve se zna koliko ćemo dana, ko će biti, sve se zna. Apsolutno, osim rostera igrača koje će izbornik zajedno sa svojim stožerom iznijeti onog trenutka kada on misli da to treba napraviti. Jer je to čisto pravo izbornika da to radi i nikomu se u to ne miješa. A to će biti Repeša? To će biti Repeša. A najbolji odgovor, hoće li to biti Repeša, može dati, a tko drugi nego Jasmin Repeša? Dogovoreno je, što se tiče mene, tu nema nikih problema, međutim, moramo biti objektivni da se u svojim rukama drži Unikaha, hoće li potvrditi produženje ugovora ili neće potvrditi produženje. Ukoliko potvrdi produženje, mislim da će biti jako teško. Nema uopće dileme da ja imam neviđenu želju i volju da nastavimo taj projekat, međutim, kažem još jednom, odluka je u rukama kluba, to je s jedne strane. S druge strane, kada će ta odluka biti, ne znam, ja je požurivam da se reći što prije, da bi bilo sve jasnije i mislim da bi bilo onda svima lakše. I opet smo na početku priče. Repeša želi, no ne zna hoće li moći. Hrvatska i dalje nema izbornika košarkaške reprezentacije, a do Europskog i prvenstva ostalo 7,5 mjeseci.
Ostale su košarkašice Novog Zagreba nakon gostovanja u Pragu na jednoj euroligaškoj pobjedi, a malo je nedostajalo da upišu i drugu, te na taj način ostave realnu mogućnost plasmana u sljedeći krug i potpuno zakompliciraju situaciju u skupini. Iako nisu najbolje ušle u utakmicu, do kraja su bile u igri i potpuno egalu. Imale su i napad za izjednačenje, ali pokušaj Williams, Mandir i Mitchell nisu prošli kroz obruč. Nije u sastavu bilo bolesne Mirne Mazić, no odličan posao pod koševima obavila Latoya Williams s 24 poena i 12 skokova. U ostalim susretima očekivane pobjede ostvarili su Jekaterinburg i Galatasaray. Te su dvije ekipe sigurne na vrhu, ali i dalje ostaje otvorena borba za preostala tri mjesta koje vode u nastavak natjecanja. Nažalost, nakon ovog je kola sve dalje od nje Novi Zagreb, koji će u sljedećem kolu biti domaćin Polkovicama. Kraj zbora, radni ljudi. Svi na parkete, svi na košarku, da trenirate. Aj zdravo.